da predsjedniš opozicijske stranke? Zato jer držim da je u politici čast i obraz sve i bez ikakve patetike držim da svatko mora snositi svoju političku odgovornost. Dakle, ja sam dopredsjednik stranke koja je na lokalnim izborima imala za gradsko vijeće 10%, ja sam dobio gotovo 12% na lokalnim izborima, budući da je moja organizacija podbacila, dakle, na mjesnim izborima, s nikim se nisam konzultirao, nikog nisam pitao za savjet, sve što radim, radim po vlastitoj savjesti i zato sam podnio neopoziv ostavku. Nastavljam i dalje, naravno, ne bježim od problema, od izazova, od svega onoga što čeka moje Riječane. Nastavit ću stvari još snažnije sada raditi, ja bih rekao i poniznije. Hvala.